U okviru međunarodnog projekta Vlak sjećanja, u koji je 6. godinu za redom uključena i udruga antifašističkih boraca i antifašista Opatija, 20 učenika praćenih nastavnicima iz Opatije Krka krenuli su prekjučer sa riječkog željezničkog kolodvora prema Auschwitzu. Sa njima je otputovao i naš kolega, novinar Jutarnjeg lista Tomislav Kukec, koji je ekskluzivno za Rovinj FM pripremio kratki izvještaj iz tog mjesta strave. 25 učenika i profesora iz 8 osnovnih i srednjih škola s područja Hrvatske boravi danas u Krakovu, gdje su došli obići zloglasni nacistički logor smrti Auschwitz. Hrvatski učenici ovdje su u sklopu projekta Vlaka sjećanja. Radi se o jedinstvenom vlaku koji je u četvrtak krenuo iz Milana i koji sa sobom vozi 650 učenika i studenata iz Italije. U organizaciji Saveza udruga antifašističkih boraca te udruge antifašističkih boraca Opatije, Ministarstva obrazovanja gradova i općine, ove godine tako vlaku priključilo se i 25 đaka iz Hrvatske. Nakon obilaska Auschwitza te Auschwitza 2 Birkenau, učenici su prigodnim komemorativnim skupom položili vijenac te iznijeli svoje dojmove o viđenom. Ekspediciji se priključilo i 2 učenika Koprivničke gimnazije, a na putu su ih pratili mentor profesor Zoran Pintarić, kao i viši kustos Gradskog muzeja Dražen Ernečić. Vodio sam zajedno sa kolegom Zoranom Pintarićem 2 gimnazijalaca iz Koprivničke gimnazije ovdje u Auschwitz, a dolazimo dakle iz grada gdje je u Koprivnici osnovan prvi koncentracijski logor u nezavisnoj državi Hrvatskoj 15. travnja 1941. I evo, naši gimnazijalci, naši mladi ljudi rade na dokumentarnom filmu radnog naziva Danica Auschwitz. Vjerujem danas kad se posjetio Auschwitz i kad pogotovo mladi dolaze, da više niko nije isti, a da upravo s ovim dubokim, najdubljim ljudskim impresijama je na mladima da budući svijet učine puno boljim i da se ovakve stvari više nikada ne dogode. I ovo je najbolje ulaganje, po mom najdubljem uvjerenju, u našu budućnost. I za kraj ovog izvještaja poslušajmo što su Tomislavu Kukecu rekli neki od sudionika ove manifestacije, zapravo ekspedicije Vlaka sjećanja. Toni Šipuljak iz Krka, imam 17 godina, idem u srednju školu u Krku, opći razred gimnazije sam, hobi je da isto. Kako tebe ovo zapravo dojmilo se? Pa dojmilo me na nekakav tmuran, negativan način. Definitivno onako, jednostavno postaviš si pitanje zašto, preispituješ ljude nakon što vidiš ovakve stvari. Sam taj muzej, ta izložba je napravljena na nekakav način da ti, ajme, hodaš u njihovim cipelama, ti kako se krećeš kroz te kućice, kroz tu žicu bodljikavu, vidiš te sve njihove face, doslovno izobličena tijela, te patnje i svega toga, ureže ti se definitivno u glavu, na neki način bi rekao, i definitivno ostaviti dubok dojam za još puno godina ćeš se nekako sjećati tih slika. Definitivno sveopći dojam je ta nekakva tama hladnoća koja se osjećala u tim kućicama, ajmo reći. I samo prisjećanje na taj događaj, koliko ljudi ubijeno, na tu patnju, to je, ne može se točno opisati, rekao bi. To je više kao nešto što svako na svoj način osjeća. To nije nekakav doživljaj, to je više nekakve emocije koje uđu u tebe i to svako po meni osobno nekako može interpretirati, da bi to tako rekao. Rekao ste da ste radili u školi neki projekt, ne znam. Jesmo, da. Kako ste i došli, tako? Da. Projekt u školi je bio, znači, za vlak sjećanja. Radili smo zajedno sa udrugom antifašista otoka Krka. Projekt je bio uglavnom sastavljen od 3 dijela. Znači, prvi dio je bilo poslati motivacijsko pismo koje je trebalo obraditi tematiku ljubav je jača od mržnje. Zatim je drugi dio bilo snimanje video uredaka na tu istu temu i treće je bila baš sama pisana provjera koliko se zapravo zna o tom holokaustu i sve to, i svi ti projekti što se skuplju bodovi i onda te top 5 najboljih mjesta dobiva putovanje ovdje. I tako smo i završili.
Ja se zovem Duško Serdar iz Opatije, iz Hotelijersko-turističke škole Opatija. Inače sam profesor ekonomske skupine predmeta. Ja sam u ulozi ovoga projekta zapravo Vlaka sjećanja kao udruga antifašističkih boraca Opatije, s obzirom na suradnju koju imamo dugi niz godina. Evo, zamolila me da ja budem ovaj put vođa puta. Kako ja nisam povjesničar, ja se na neki način ograđujem od povijesnih činjenica, jer zapravo ne mogu meritorno davati neke podatke hronološke i tako. Ali ono što moram reći, zaista da je ovo putovanje, nisam očekivao da će biti tako sadržajno i tako dobro i zapravo poučno. I ono što je rekao ovaj vodič, naš loko vodič, da ovo posjet Auschwitzu ne treba doživjeti slikom, nego da ga treba doživjeti jednostavno dušom i srcem. Ja sam uistinu to i doživio na takav način. Jer stvarno sve ovo vidjeti, ma nijedan udžbenik povijesti, niti bilo koji drugi medij ne može to prikazati dok čovjek zaista ne dođe i ne vidi to sve skupa. Koliko je učenika iz kojih? Ovako, ovdje dakle imamo 8 škola koje su, 3 škole su iz Opatije, jedna škola iz Krka, jedna škola iz Koprivnice, 2 škole iz osnovne škole, dakle jedna iz Brešca, znači to je nadomak Matulja. Matulji su isto tako se uključili i jedna škola, osnovna škola iz Rijeke. Kako su učenici zapravo zaradili svoj put? Učenici su zaradili svoj put, dakle to nije metoda bila slučajnog uzorka, nego jednostavno učenici koji su prvenstveno iskazali svoju volju i želju da idu na tako jedno putovanje, ali inače moram naglasiti da učenici gimnazije Eugena Kumičića, oni su uključeni od samoga početka putovanja u Auschwitz u projekt Holokausta. Dakle, učenici gimnazije, a naši učenici su se Hotelijersko-turističke škole, kako mi radimo zajedno i surađujemo, ali ne smijem tu zapostaviti ugostiteljsku školu, koja evo nažalost iz nekih objektivnih razloga nije danas ovdje sa nama, nisu predstavnici učenika njihovi. Dakle, učenici su prvo iskazali dobru volju da idu na jedno takvo putovanje, jer su čuli od svojih prethodnih kolega da je to zaista vrlo interesantno, da je dobro, da je poučno i evo, to je tako.